Mi smo umirovljenici s otoka Vira, tinejdžeri od 75 i 78 godina. Mi smo 1969. prošli Europu jer smo išli na koncert Beatlesa u Liverpool. A sad smo bili u Liverpoolu prošle godine na Euroviziji. Pratili smo naše dečke iz leta 3 i ponosni smo na njihov plasman. Moj suprug je napisao pjesmu Pobjednica, iako Mavašću nije na prvom mjestu, ali ona Pobjednica, mi smo znali da će biti pobjednica, jer je zna cijela Europa i cijeli svijet zna za Mavašću. Mi smo pratili Let 3 kao nekadašnja socijalistička hipi generacija. Mi smo hipici nekadašnji. I mi smo išli, znači, u Liverpool, stopirali smo, bili smo na Euroviziji, poslije toga smo pratili Let 3 i u Beogradu, na nastupu benda u Beogradu, u Zagrebu na Šalati, u Baškoj na otoku Krku, u Zadru, a sad smo došli na Doru, navijamo za Let 3 i za njihovu Babarogu, da pobijedi Babaroga i pobijedit će, a i mi ćemo ići u Švedsku, stopirat ćemo avion do Švedske. Let 3 će pobijediti, ići će u Švedsku i mi idemo avio stopom do Švedske. 8 godina!